Vrijeme je za razgovor neugodni koji može biti vrlo ugodan ako imate pravog sugovornika, pogotovo kad su bankarska pitanja posrijedi. A srijedom volimo razgovarati o tome. Naš današnji gost Slaven Ćosić, voditelj poslovanja regionalnog centra HPB-a u Osijeku. Lijep pozdrav. Hvala. Ono, kad se Slavonija spominje, svi sanjamo, mi pitamo se sve te godine ravnica, koliko je možemo više iskoristiti, kakvi su vaši uvjeti, odnosno kako bankari prate razvoj industrije poljoprivredne u Slavoniji. Oni mogu li se osloniti na HPB? Hrvatska poštanska banka kao najveća banka u hrvatskom vlasništvu itekako sudjeluje u jačanju regionalnog gospodarstva. Našim kreditnim linijama, konkurentnim cijenama i kvalitetnom uslugom nastojimo omogućiti razvoj projekata naših klijenata, posebno onih koji su potencijal i za daljnji rast i razvoj i povećanje zaposlenosti. I ta industrija je nešto u čemu je Osijek najsjajniji. Da, to je IT, IT industrija. IT industrija je nešto što je novo, međutim nešto što raste iz dana u dan. Imate li informacije o kakvom je rastu riječ i možete li vi to pratiti? Da, možemo pratiti. Znači, IT sektor je najbrže rastući sektor u Slavoniji, posebice u gradu Osijeku, u kojem trenutno posluje negdje oko 100 IT tvrtki i obrta, koji zapošljavaju nešto manje od 1000 zaposlenih i od čega je gotovo dvije trećine visokoobrazovanih. Ono što je interesantno i specifično za IT sektor da je to visoko profitabilan sektor i uglavnom izvozno orijentiran, tako da je za očekivati nastavak rasta toga sektora. Kako Hrvatska poštanska banka posluje u Slavoniji i Osijeku? Posluje kroz jedan jak regionalni centar koji pokriva 5 slavonskih županija, kroz 13 poslovnica i 2 regionalna tima za gospodarstvo. Inače, regionalni centar Osijek je treći po veličini regionalni centar Hrvatske poštanske banke, odmah iza Zagreba i Splita. Između ostalog, Hrvatska poštanska banka aktivno doprinosi razvoju Slavonije, poticanjem poduzetništva, prije svega malog i srednjeg, razvoja novih tehnologija, projekata i naravno u suradnji sa nadležnim ministarstvima, HAMAG-om, HABOR-om, jedinicama lokalne uprave i samouprave, gradovima, županijama. Znači, od zemlje do klauda može se svakom zloniti na vas. Naravno, uvijek. Ono što moramo napomenuti je da i ako pratite IT industriju sa svojim ponudama, povoljnim kreditima i slično, pratite i naravno nove tehnološke trendove, pa svako toliko imate zanimljive inovacije u projektu. Da, Hrvatska poštanska banka koristi nove tehnologije i nudi digitalne usluge kako bi naši klijenti i građani i poduzetnici mogli što jednostavnije, što brže obavljati svoje financijsko poslovanje. Između ostalog, spomenuo bih tu uslugu mobilnog bankarstva, moram da isprobati onda ono otisak prsta, biometrijski pristup, jednostavno e-kiosk, neke stvari koje smo nekad morali kupovati na benzinskim postajama, može koristiti isto kod vas. A jedna od novina je isto tako online otvaranje računa putem video linka, a odnedavno smo omogućili podizanje gotovine na bankomatima Hrvatske poštanske banke bez kartice, samo s korištenjem mobitela. Vaša suradnja sa tim sektorom u stvari dosta dobro funkcionira. Da, tu smo izuzetno jaki i evo, nastavit ćemo u tom trendu razvoja novih tehnologija i dalje. Znači, sljedeći put dođem pred zid plaće i kaže molim gotovinu i ona sam imate mobitel. Ono što naravno očekuje ovo predbožićno vrijeme, naravno puno posla. Sljedeća godina vjerujem da planova ima još, ne samo za IT sektor, nego u Slavoniji za neke druge poduzetnike. Pa sljedeća godina je godina malog i srednjeg poduzetništva općenito. Naravno da će fokus u Slavoniji biti na sad najvažnijim sektorima kao što su poljoprivreda, IT sektor i odnedavno i sektor kontinentalnog turizma, gdje je i sam župan naglasio kao jedan od temeljnih ciljeva razvoja kontinentalnog turizma u Slavoniji. Hrvatko nam kaže, dobro je bilo, gospodine Ćosić, hvala vam lijepa i puno uspjeha naravno. Hvala vama. Do nekog sljedećeg susreta. A vi ako ste u Slavoniji, gospodin Ćosić radi gotovo od 0 do 24, slobodno ga potražite, ako ne tako onda barem online, pogotovo ako ste IT-evci.